I pozdrav ljudi! Danas ću pokazati kako promijeniti sliku vašeg kanala kojeg želite. Samo ću promijeniti sliku, onako neću ju stavljati zauvijek, neki je to bez veze akaunt, moram da ga mijenjam. Šta je ovo nešto? Ovo je neki bezvezni akaunt, stanite da, stanite da taj Zapravo tu sam i uđemo ovdje i zamijenimo neku sliku, neću na ovom kanalu, zamijeniti moramo račun, bukvalno, moramo bosanski tutoriali. Evo ovako, trebamo da stavimo tu, neće mi stojati za uvijek slika, sad onako da zamijenim je, evo, na primjer Minecraft, gdje je Minecraft, svašta ima. A i ovoga lika, a i ovog Minecraft, evo ga Minecraft. I evo ga, set as profile photo. Evo ga, promijenit ću sliku, sad ću još malo vratiti. I to je to za epizodu, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, like, subscribe i share, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao ljudi!